Rijeke i magistra sam fizioterapije i došli smo tu tražiti svoja prava i da nam se prizna kao struka i naše koeficijente. Gdje radite u bolnici? Trenutno na odjelu kirurgije, vaskularne i toracalne. Magistra, te što sve uključuje vaš posao i kolika bi vaša plaća bila u odnosu na ono što primate sada da se baš tako? A gledajte, za te konkretne izjave imamo kolegice koje će poslije održati govor i sve, pa ne bi sad htjela i o brojkama i svemu. Ali trebala bi se napraviti razlika između srednje stručne spreme, bakalarusa i nas magistara. Pa i sa kroničnim pacijentima i tu smo im nešto krže. Prijaviti odmah za fizijatrija, odmah. Za teže, nisi čekaju. Pozdravljamo sve okupljene ovdje. Drago mi je da smo se u ovako velikom broju skupili i da su došli fizioterapeuti iz cijele Hrvatske. Ovo je jedna građanska inicijativa. Mi smo se povezali preko društvenih mreža. To je krenulo sa jednom grupom entuzijasta iz Rijeke. Drago mi je da imamo jednog novog vođu koji nas je okupio. Pozvat ćemo je da nam je održi ovaj govor. Znači, vidimo da imamo isti problem, nas je sad sve veći broj koji smo završili diplomski studij, koji smo magistri fizioterapije, napisali smo da od 2010. zapravo su prvi magistri fizioterapije, mi imamo već i 2009. zdravstveno veleučilište je isto tako, su izašli diplomirani fizioterapeuti. Nismo riješili svoj problem, znači imamo problem statusa naše profesije. Znači, mi smo visoko obrazovani kadar, želimo da hrvatski standard bude isto što i evropski standard, kvalifikacijski okvir zanimanja. Znači, naša razina je visoka razina obrazovanja. Pa evo, dobar dan svima, a najviše magistrima fizioterapije koji su na ovaj dan, evo, okupili se ovdje u Zagrebu iz svih dijelova Hrvatske. Dobar dan i... magistrima koji su danas htjeli biti s nama, ali su iz nekog razloga spriječeni. Dobili smo njihove poruke, podrške i zato im od srca hvala. Hvala svim kolegama, prvostupnicima, tehničarima, pripravnicima, studentima i svima koji svojom prisutnošću podržavaju ovaj današnji prosvjed, te nas bodre i podržavaju od početka. Nas. Danas je dan kad smo se po prvi puta ujedinili i kad želimo svima pokazati koliko volimo svoju profesiju. Danas je dan kad se borimo za svoje obrazovanje i kad su kolege iz cijele Hrvatske došli ovdje u Zagreb, ovdje ispred Ministarstva zdravstva, ispred našeg poslodavca, da pokažemo snagu i želju za svoju profesiju i dignemo je na onaj stupanj koji smo stekli svojim obrazovanjem. U proteklim mjesecima kroz organiziranu grupu razgovaramo
aktivnosti dovele su do današnjeg skupa na kojem su prisutni svi kolege iz Slavonije, iz Primorja, iz Like i Gorskog Kotara, iz Istre, Dalmacije i naravno našeg lijepog glavnog grada i okolice. Znači se da će se ministar oglasiti i prepoznati važnost visokog obrazovanja. Ali naravno odgovor nije stigao. Zatim smo prema Ministarstvu zdravstva uputili brojne molbe za priznavanje naše profesije prema smjernicama koje su važeće u svim članicama Europske unije. Ali to ono što nam je ministarstvo odgovorilo ne možemo prihvatiti jer to vrijeđa naše dostojanstvo. Ne možemo prihvatiti da smo završili privatne fakultete mimo znanja ministarstva jer to nije istina. Fakultete koje smo završili odobrilo je to isto ministarstvo zajedno s Ministarstvom obrazovanja. Tako je! Ne možemo prihvatiti ni da za nas nema mjesta u novoj uredbi, jer mi nismo profesija drugog reda. I na taj način uvrstiti nas mjesto koje nam pripada i koje smo stekli zakonskim obrazovanjem. Ministre, nije li došlo vrijeme da se ta nepravda ispravi? Magistri fizioterapije završili privatne škole. Kako je uopće moguće da ministar zdravstva ne prati razvoj struke za koju je nadležan? Kako je moguće da se vrednuju samo pojedine struke u zdravstvu dok se druge zanemaruje? Postavlja se jedno vrlo važno pitanje. Treba li zaustaviti razvoj naše struke ili bilo koje struke općenito? Zamislite samo da se liječnicima ne priznaje niti jedna specijalizacija. Kako bi se takva nepravda odrazila na zdravstveni sustav? E pa mi u takvoj nepravdi živimo i radimo punih 10 godina. Hrvatske koji nam daju podršku, koji su došli danas ovdje, a iznad svega se zahvaljujem svim onima koji su ostali na svojim radnim mjestima, jer bez njih koji danas rade mi ne bi mogli biti ovdje. Dakle, naši bolesnici su zbrinuti i kolege rade duple smjene kako bi pacijenti bili zbrinuti na svim radilištima. Hvala svima, hvala medijima koji nas čuju i koji nas prate. Zbog vas smo isto danas u ovako velikom broju ovdje. Hvala svima. Za početak, koja je poruka za ovih 100.000 ljudi koji su došli iz cijele Hrvatske da upozore na probleme koje imaju i na ono kako kažu da nisu uopće priznati i prepoznati u sustavu u odnosu na njihovo školovanje? Gledajte ovako, znači mi ćemo napraviti ono što je moguće, sad organiziramo gore jedan sastanak sa našim stručnim službama. Kao što smo riješili problem dugogodišnji sa magistrima sestrinstva i ovaj problem će u budućnosti biti riješen. Naravno da neće biti riješen u tolkom broju u koliko možda oni očekuju, kao što smo, kažem, magistara sestrinstva, je u uredbi prepoznato nekih 500 radnih mjesta. Nadam se da ćemo i tu isto napraviti neki iskorak, kojem broju će to biti riješeno o tome. Kako kažete, to mislite u kojem broju koeficijent ili koliko njih? Kažem, u koja mjesta, znači moraju se napraviti razlike u kompetencijama i ocijenice, znači koliko je potrebno u sustavu mjesta na mjesta na mjesta. Dobivaju diplome, ali ne i priznanje u odnosu na to. Do kada tako, zašto ih uopće upisujemo, zašto postoji taj...
Znači imamo mi situaciju, mi upozoravamo neke nelogičnosti već godinama, mi imamo problema. Dali ste dopusnice! Mi smo mi dali dopusnice. Jeste, ko je potpisao prvu dopusnicu? Nismo ni mi dali. I on, znači imamo situaciju gdje nam fali logopeda, fali psihologa, upozoravamo, molimo da se povećaju upisne kvote. Fali i magistara terapije! Bude autonomija sveučilišta, ne možemo tu ništa napraviti. Ja kažem, ista situacija, imamo sličnu situaciju s magistrima sestrinstva, 500 mjesta je rješeno u sustavu, ima ih sigurno puno više. Meni je žao, ali ja ne znam šta da mi tu u sustavu napravimo. Mi onoliko ljudi, koliko nam treba, toliko će biti prisutno. Što onda ovi ljudi mogu očekivati? Kažem, možemo očekivati da ćemo mi priznati ta mjesta u sustavu, u onolikom broju koliko sustavu to treba. Koliko je to? Koliko je to? Ja to napravim ne znam. Koliko je to? Na temelju kompetencija. Na temelju čega? Iz kojeg izvora? Imate dokumentiranje podataka, znači za to vam ne treba doktorat da imate grmo. Tako je! Tako je!